A sad, bivša državna sekretarka Ministarstva unutrašnjih poslova, kao što smo videli iz naslovnih strana, Dijana Hrkalović prvo je prihvatila, a potom je odbila poligraf u vezi sa nezakonitim prisluškivanjem predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. I to je, kao što smo i videli, jedna od udarnih vesti na većini naslovnih strana. O predistražnom postupku, o presretanim razgovorima predsjednika države u prelistavanju štampe razgovaram sa Darkom Obradovićem. On je izvršni sekretar Instituta za nacionalnu i međunarodnu bezbednost i Vladom Radulovićem. On je vojni analitičar. Dobro jutro. Dobrodošli u Uranak. Dobro jutro. Čini mi se da ova tema koja je otvorena pred kraj prošle godine nastavlja se i ono što je sada na naslovnim stranama je ta činjenica da je Dijana Hrkalović davala iskaz juče i da je odbila poligraf. Zašto je u posljednjem trenutku odbila poligraf? Pa to najbolje zna gospođa Hrkalović. Dakle, ja ne bih sada ulazio u te detalje. Međutim, koliko sam, bar ja upućen, mislim da je ona već jednu izjavu dala, odnosno da je jedan razgovor obavljen negde 13. januara, ukoliko se... Jeste, gde je navodno ničeg se nije sećala. Tako je, ničeg se nije sećala ili je prosto negativno odgovarala na... Vidjet ćemo šta će ovaj predistražni postupak i predistražne radnje koje se sprovode da... čemu će da rezultiraju. Vidite, ova tema je... Mislim da se možda čak i ne toliko dovoljno ozbiljno shvata u javnosti. Ja se slažem, sada je ona na skoro svim naslovnim stranama i došla je u žižu interesovanja. Iako, ne zaboravite, ja ću podsjetiti vas i vaše gledalce. Mi već negde od 2018. godine na neki način direktno ili indirektno prosto se šuška o tome u određenim krugovima da li se vrh države prati, da li se njihovi telefoni slušaju, ko bi to mogao da radi i nekako... Ali ovo je godinu i po dana trajalo, ovo prisluškivanje. Apsolutno, pa zato vam kažem, nisam ja slučajno pomenuo 2018. godinu. Tako da, kažem, negde u nekom trenutku je to očigledno moralo da dođe do nekog, ajde nazvat ćemo to otkrivanja. Međutim, meni ovdje su zapravo dve stvari meni bitne, dakle sada kao neko ko prosto posmatra u situaciju. Prva je ta da smo sada i definitivno ogolili situaciju da postoje unutar Ministarstva unutrašnjih poslova određene paralelne strukture, odnosno da postoje određene podele na ove ili one, to ćemo vidjeti. Dakle, ne bih komentarisao, pošto je bilo nekih ranijih komentara i spekulacija da su određene službe u pitanju i tako dalje. Mislim da je ovdje mnogo ozbiljnija stvar posredi. Mislim da se ovim potvrđuje ona teza koju sam ja nekoliko puta iznosio u medijima, iako da kažem taj policijski deo prosto bavim se nekim drugim stvarima, ali da ukoliko želite, setit ćete se one priče borbe protiv organizovanog kriminala, temeljni i tako dalje. Ukoliko želite borbu protiv organizovanog kriminala, gospodo, ta borba mora da krene od policije. Dakle, protiv organizovanog kriminala se ne borite samo protiv onih koje percipirate kao kriminalci ili sad već koji ćemo termin upotrebiti. Morate da krenete od policije, pa boga mi morate da krenete i od tužilaštva. Dakle, to je jedna stvar, a druga stvar, vidite, rezultat ovoga mora da postoji. Ovo je ozbiljna afera, mislim afera koja se boga mi duže vreme, ukoliko izuzmemo naravno ono što je kulminiralo ubistvom premijera Čidžića, tako je, i ovo mora nečemu da rezultira. Dakle, na kraju ovoga neko mora da dobije ozbiljne višegodišnje robije. A ko i po čijem nalogu može da prisluškuje predsjednika? Apsolutno, u ovom slučaju to su radili odmetnuti delovi društva. Mi to sada već vidimo i po novinskim natpisima. Mi vidimo da se tužilaštvo već mesec dana... Odmetnuti sada ili odmetnuti tada? To je upravo karakteristika organizovanih kriminalnih grupa, što su oni u stanju da se presvuku, da održe institucionalne pozicije, kapacitete, da nastave neometano da deluju. Imaju karakteristiku i da se pritaje i da sačekaju vreme i da opet krenu. Jer ovdje ako imamo, i ako je tačno da je predsjednik prisluškivan godinu i po dana, onda to ukazuje da postoji zavera, dakle da postoji organizovana kriminalna grupa koja se zaverila da će ćutati i da neće otkrivati svoje prljave radnje. Dakle, u ovom slučaju mi imamo jedan jako složen izazov, jer je bitno da je jedna grupa identifikovana i sad je ostalo na sudu i tužilaštvu da konstatuje kakvi su bili objemi njihove aktivnosti, ali i ko su bili nalogodavci. Dakle, mi ovdje još uvijek pričamo o organizatorima. ali za jedno društvo i za njegove institucionalne demokratske kapacitete je jako važno da se raščisti do kraja ko je bio nalogodavac, jer kolega je lepo primetio. Mi već imamo jednu situaciju u Srbiji kada je premijer izgubio glavu. Upravo zbog toga što nije pravovremeno otkrivena zavera protiv premijera. A kako je moguće da ovo godinu i po dana traje? Kako je moguće da... Pa upravo zato i jeste zavera, zato što se radi dakle o dobro pripremljenim aktivnostima. Ne zaboravite, prisluškivanje je samo manifestno. Dakle, vi imate čitav sistem predradnji kada se neko upusti, dakle, da krene na državnika, kakav je predsjednik, znači, po ustavnu kategoriju nosioca najviše državne funkcije, on mora, dakle, da ima ozbiljne motive, ozbiljne razloge, ali mora biti i uveren da će biti uspešan. Dakle, to su te tri stvari, motivisanost i operativna sposobnost. I ovo ukazujem da taj kontinuitet, dakle, od ubistva premijera Đinđića, mi i dalje imamo te upravo odmetnute krugove društva koji ne žele da se, dakle, institucionalizuju, ne žele da budu partner, dakle, civilnim nosiocima vlasti. I ovo ukazuje na još jednu činjenicu, da je neophodno pojačati, dakle, civilnu kontrolu rada svih službi, dakle, civilnu kontrolu, evropsku tekovinu, iskoristiti najbolje iskustvo, jer mi ne možemo svaki put, kada se najviši nosioci državnih funkcija uhvate u koštac sa organizovanim kriminalom, i to onim najgorim koji je, dakle, u sprezi sa određenim pojedincima, da uvek mi imamo ofanzivne aktivnosti protiv najviših nosilaca vlasti. Dakle, to jednostavno ne može da postoji. Predsjednik je tu lepo rekao, niko nije jači od države, što mi još tada vidimo da je predsjednik raspolagao dovoljnom količinom informacija, pravovremenih činjenica, dakle šta se odigrava, i strpljivo smo čekali par meseci i evo sad polako vidimo na osnovu novinskih natpisa da ta stvar ide u nekom pravcu. Pa da, ali godinu i po dana nije bila država, da kažem, jača, ako smem tako da kažem. Meni je stvarno šokantno da godinu i po dana se prisluškuje predsjednik jedne države. Da li je njegova bezbednost ugrožena? Pa, tu se apsolutno možemo složiti. Mislim, i nakon svega ovoga što vidimo i kada vidimo, kažem opet, sačekat ćemo zvanične rezultate celokupno. Vidjet ćemo kako će ovaj celokupan slučaj da se završi i ko su, vidite, prema nekim informacijama do sada oko 50 ljudi saslušano povodom ove afere. Dakle, vidjet ćemo, ne zaboravite, kada je, ja sada ne bih upoređivao sa ciljem, dakle, pominjem pokušaj državnog udara, odnosno vojnog puča u Turskoj, ali kada su oni tako nešto pokušali da urade, vidite, Erdogan i dan danas pronalazi one koji su bili deo tog najšireg lanca i dan danas ih privodi pravdi. Dakle, prosto ne može se sve završiti niti na jednoj osobi. To je razlog zašto sam na početku rekao da prosto neke stvari moraju u kući da se raščiste. Tu apsolutno ne izuzimam ni bezbednostnu informativnu agenciju. Dakle, da li je... Koja je isto i glava agencije je bio isto prisluškivan, je li tako? Tako je. Pa vidite, dakle, to su te paralelne strukture o kojima govorimo. Zašto godinu i po dana? Pa verovatno postoje razlozi i za to. Postoje razlozi zašto, iako se ja sa tog aspekta striktne, onako struke, što kažu po papiru i po slovu zakona, u prvi mah nisam složio, recimo, sa odlukom predsjednika, dakle, postiću vas na onu prvu izjavu da on posjeduje sve, sav taj materijal, dakle, snimke i razgovore i tako dalje, ali da prosto ne želi da ih... Dakle, to prosto ne funkcioniše tako i ako ste predsjednik države ne možete baš da birate da li nešto želite ili ne. Međutim, kada malo bolje razmislite, pa, znate šta, ne znamo mi ni prirodu tih razgovora, ni snimaka, i prosto postoji nešto što je državna tajna, postoji nešto što je državni interes. Dakle, sada to otvara jedno novo pitanje o koje ne bih ulazio jer ne bismo imali dovoljno vremena. Dakle, razumijem i taj aspekt. Zašto godinu dana, kažem, vidjet ćemo na kraju. Očigledno da je postojao razlog za to. Međutim, vidite, pa i ova situacija oko gospođe Hrkalović, pa nije ona nastala juče, odnosno pre 15 dana, odnosno oko nove godine. Sjetićete se da je prvi put, prvi možda neka čak i najava i nagoveštaj da će se ići u nekom smeru koji će kulminirati određenim razotkrivanjima, bio čak i onaj za javnost neočekivana odluka, saopštenje da prosto zbog svojih nekih drugih obaveza i tako dalje, da se povlači sa mjesta državnog sekretara. Koliko je jednostavno danas prisluškivati nekoga? poprilično jednostavno ukoliko imate infrastrukturu, dakle, iza... Ali kažu da za 100 eura malte ne možete da... A može, imamo pomamu tih kojekakvih privatnih agencija koje nude razne uređaje i za otkrivanje i za prisluškivanje, dakle, to je tek posebna tema, ko to može da rastura, ko može da daje javne oglase za takve uređaje, obično paranoici kupuju te uređaje pa se bračni partneri prisluškuju, prate i tako dalje. Međutim, ono što je jako opasno jeste da onaj ko posjeduje, dakle, tehničku infrastrukturu, da li je to, dakle, mobilna mreža i tako dalje, on može vrlo jednostavno da ostvari, dakle, uvid u komunikaciju, tako što možda se... Ali kako? Pa mogu da pokušam radi gledalca, ne bih ja sad davao ljudima ideje. Naravno, nego prosto, u stvari, jel možemo ikako da znamo da smo slušani? Ako se telefon ne štiti kontraobaveštajno, ne. Vrlo teško ćemo znati to, jer obično to su te paranoične teze, prazni mi se baterija, čujem odjeke. A da li je potrebno da oni dođu fizički do mog telefona? Može da bude potrebno ukoliko se stavljaju određeni softveri u vaš telefon i obično, dakle, kod kontraobaveštajnog briefinga vas će uvek pitati da li ste imali potpunu kontrolu nad svojim telefonom. U svakom trenutku. U svakom trenutku, da li je neko imao vašu šifru, da li vam je neko slao određene fajlove, određene videozapise, određene ekstenzije za neke instalacije. I to je obično, dakle, to sistemsko rešenje gde se taj softver predstavi kao deo, dakle, sistema Androida, u slučaju ako je Android ili Apple-a, dakle, on se predstavi kao sistemska funkcija i to je jako teško otkriti. On je u stanju na svake 3 sekunde da radi screenshot vašeg ekrana, što je naročito opasno zbog privatnosti i vi to jednostavno ne znate i ne možete da otkrijete. Na koliko sekundi? Na svake 3 sekunde se radi screenshot ekrana. Znači, poruka, sve što pregledate. Svega što vi otvarate na ekranu. Tako, s druge strane, softver može da šalje i šta vi radite. Može da šalje ono što vi kucate na tastaturi. To se, dakle, šalje i ima kompletan zapis i sve događaja šta ste vi kucali. Nije bilo potrebno da vas neko audio sluša. Kada to rade, dakle, državni organi, to se radi isključivo po odluci suda, dakle, i nikako drugačije. Ceo sistem je, dakle, zasnovan upravo na infrastrukturi. Dakle, mi svi koristimo infrastrukturu baznih stanica. Dakle, jednostavno to je poprilično lako i prosto i jednostavno ne postoji odbrana, dakle, od takve metode, osim ukoliko telefon nije štićen od drugog nadležnog državnog organa. I podsjetit ću da građani nemaju pravo da koriste takozvane skremblovane, odnosno zaštite telefone. Što bi... Sad možda ću da postavim neko laičko pitanje. Da li je telefon predsjednika zaštićen? Apsolutno jeste i za njegovu zaštitu je nadležna Vojno-bezbednosna agencija i kompletan, dakle, situacioni centar koji se bavi bezbednošću predsjednika, koji uključuje predstavnike svih, dakle, službi i telefon je apsolutno zaštićen, što može značiti da je bila i kontraoperacija, da se ti koji su se drznuli, da se uzdaju da mogu da prisluškuju predsjednika kada su otkriveni, da je zapravo bilo pušteno da se vidi koliko daleko ta mreža ide. Nemojmo, dakle, da isključimo. Zašto pričamo da su otkriveni? Preključe, moguće je da je u jednom trenutku odavno presečeno od strane državnih organa i onda se radio takozvani nadzor, dakle, svih umešani. Da se vidi šta se radi. Da se vidi dokle idu ti pipci, jer nemojte zaboraviti, dakle, pripadnik Bezbednosno-informativne agencije je bio taj koji je javio kretanje premijera Đinđića, dakle, on je bio taj koji je javljao, jer je on imao pravovremene podatke o tome. Dakle, mi jednostavno moramo ozbiljno da shvatamo ulogu naših predstavnika vlasti i koliko je opasno ako imamo upravo te odmetnute sektore u društvu, ali s druge strane opet ne treba ići u neku paranoju da sada svakog prisluškuje. Dakle, očigledno svaki put kada ovako nešto izađe u javnost, trebamo da znamo, dakle, da postoji ipak deo državnih organa koji takve aktivnosti otkriva i deluje prema njima. Dakle, sad je sudstvo na potezu i tužilaštvo, jer bez tog epiloga mi nećemo moći da živimo u jednom zdravom društvu, zasnovanom demokratiji i institucijom, jer je bitan taj epilog zbog svih onih u budućnosti koji bi se drznuli na to. Ja nikad ne bi licitirao imenima kao što to radi naša štampa iz razloga što je istraga tajna. Dakle, mi ne znamo, mi sada samo možemo da mutimo vodu, narodski rečeno, ukoliko bi mi sada organizovano išli na jednu osobu, drugu osobu, i zato upravo ja mislim da je ova istraga treba da ostane apsolutno tajna do njenog sudskog epiloga. Ali je to nemoguće, gledajući naslovne strane svakodnevno i stvari koje izlaze u javnost, čini mi se da je to nešto što... Znate kako, ja ću vam dati jedan odgovor sa kojim se možete složiti ili ne, ali najveće priče i najveće afere nikada ne dolaze slučajno. One planski budu... Ajde, možda je ružno zbog poštovanja prema novinarskoj profesiji i novinarima, na neki način i ja kao saradnik raznih magazina pripadam toj branši. Pa dobro, sigurno je da postoje momenti kada je nešto dato iz nekog razloga. Dakle, preventivni moment je kad se izlazi u javnost da bi se preseklo i osujetilo dalje delovanje. Imate i taj moment kad, na primjer, se uhvati strani agent. Ali sada više konkretnije mislim na neke druge stvari koje se tiču samih imena. Dakle, vrlo mi je tako da nije meni taj deo. Naravno, postoji problem... Mislite na imena koje se sada pojavljaju? Tako je. Postoji problem tabloidizacije, postoji problem od samog početka politizacije ove priče. Dakle, ove priče u kom kontekstu to mislim? Dakle, priče pre svega zaštite visokih državnih funkcionera, konkretno zaštite predsjednika Republike Srbije. Dakle, politizacije koja je krenula još od, podstiću vas, od onog događaja u Potočarima i pokušaja, za koji ja smatram da je bio pokušaj ubistva zbog svega onoga što se tamo dešavalo. Dakle, pa onda ste imali ono presretanje kolone predsjednika na Topčideskoj zvezdi. Ali imamo jedan deo medija koji to konstantno stavljaju u drugi kontekst. To je razlog zašto vam ja kažem da postoji politizacija. I sa ove i sa one strane. Nekako istina je uvek između. Niti treba to banalizovati do te mere da je to prosto nečiji hir, da je nekom dosadno pa sada smišlja sebi, ili da neko sam sebe svesno dovodi u opasnost, dok sa druge strane ne treba ni to sada mistifikovati i dizati do ne znam koje granice. Dakle, istina uvijek negdje... Ali jeste zabrinjavajuće. Apsolutno, ja se tu s vama slažem. I ovdje, samo pre nego što, ja bih ovdje još jedno pitanje pokrenuo i mislim da će se ono, ili se možda već pokrenula javnost, evo recimo za to ne znam. Ovdje je meni najznačajnije možda celo pitanje, pored ovih koje sam naveo, dakle čemu će to rezultirati i tako dalje, šta su radile naše bezbednosne službe? Dakle, šta je radio bezbednosni aparat ove države i da li je on zapravo, to je teza koji kolega... Mislite u posljednjih... Mislim u posljednjih godina, apsolutno, ne samo godinu i po dana, pa posljednjih godina. Dakle, to je teza koju je kolega Obradović pomenuo. Dakle, to jeste praksa, dakle, da vi prosto kada otkrijete jednu stvar, dakle, prosto držite i čekate da vidite, jer ne postoji, znate kako, pa ne postoji druga mogućnost da prosto razmrsite to klupko i da vidite zapravo šta je posredi, već da pustite stvari da idu. Pa to na kraju kraja, to su političke metode koje one primenjuju i na ulici. Dakle, ne hvatate dilera kada ga uhvatite prvi put, nego pustite da vidite od koga tako je nabavlja robu i kome to dalje rastoje. Međutim, interesuje me, ja bih volio da vidim taj segment, da vidim šta su naše bezbednosne službe radile, zašto vam to kažem? A da li je praksa da se to vidi? Ili to treba da ostane negde iza... To će ostati između. Postoji anketni odbor Skupštine koji može da se zakaže po ovom pitanju. Postoji odbor za kontrolu službi bezbednosti. I dakle, imamo sad situaciju da upravo taj odbor ne kontroliše MUP. I to je upravo razlog zbog čega je potrebno, dakle, raditi na reformi civilne kontrole sektora bezbednosti, uspostavljanju, dakle, procedura, uspostavljanju merljivosti rada. Dakle, sve je to bitno. Ja kažem opet, dobra je stvar. Ministar Vulin je, dakle, polako hvata te konce. Mi vidimo da je ekspresno zakazao, formio komisiju. Mi vidimo, dakle, da njegova energičnost ovdje je sada do punog izražaja, ali je bitna i ta komponenta, dakle, civilne kontrole. Da li će to biti u parlamentu? Da, svakako hoće, ali jednostavno... Mislite da nije prepušteno volji ministra u tom trenutku već da... Molim vas, i ministar je deo civilne kontrole, jer je on izabran lice. I upravo zato je dobro da bude ministar koji je posvećen, dakle, svom radu. Ali su problem, dakle, sektori, jer vi jednostavno imate jedan glomazan sistem kome je po prirodi posla tajnost svakodnevnica. I sada zamislite koliko je teško i koliki napor jedan ministar ulaže da bi, dakle, prodro u sve te začarane lavirinte klanovskih sukoba, raznih karijerista. Pa čini mi se da ni jedan ministar to do sada nije uspeo. To je prosto nemoguća misija prodreti. Zato je potrebno jačati tu civilnu kontrolu sektora. Dakle, mi imamo uspešnu praksu iz skandinavskih zemalja, imamo praksu iz Sjedinjenih Američkih Država i upravo zato je bitno da parlamentarni parlament sada podrži, dakle, ministra, da stane iza njega do kraja, jer ministar ne sme da ostane u jednom trenutku sam, što se kaže na vetrometini. Dakle, mora sistem da podrži, dakle, sve napore, jer ministar, ma koliko da se trudi, on mora, dakle, da ima sistem. Jer zamislite koliki je to sistem, kako, na koji način. On ne može sve da se proveri, dakle, mora da ima ljude od poverenja. Ne mogu da se ne osvrnem i na nas građane i ovu celu priču, verovatno ste ispratili i pre 2-3 nedelja u celu priču sa WhatsApp aplikacijom i kako smo svi pohrlili da pređemo na druge neke, na Signal, na Telegraf ili još koje druge aplikacije, a sve to zato što je VOKAP objavio usklađivanje razmene podataka sa Facebookom. Nama svima to laički zvuči kao da to je, nas sad prisluškuju, ne prisluškuju, odnosno sve ono što mi imamo na WhatsAppu to će da ide negde. Koliko mi treba kao građani uopšte da razmišljamo o tim stvarima? Zavisi ko se čime bavi, on tako treba i da razmišlja. Obični građani, ja držim do toga, dobro, uvek treba da postoji određena doza zabrinutosti za svoju privatnost. I privatnost je nešto što je... Pa i to je velika tema svuda u svetu danas. Međutim, najveći problem oko cele te priče, odnosno šta je ideja i šta je razlog, jeste zapravo pokušaj da se unovče društvene mreže. U kom smislu? Dakle, time što će vam neko na osnovu vaših prepiski, poruka, razgovora, prosto vaših interesovanja servirati, plasirati određene reklame. Tako, to je zvanično. Dakle, to je prosto zvanično. Međutim, u svakoj priči postoji uvek, znate, medalja uvek ima dve strane. Tako da i u ovoj priči. Dakle, ja sticajem okolnosti nisam bio upoznat sa tim problemom WhatsAppa kada se to pojavilo u medijima, već sam video da mi stiže jako veliki broj notifikacija na Telegramu, da jako veliki broj ljudi otvara Telegram to je bukvalno bilo, dakle, na svakih par minuta. Jeste, tako je. Prosto sam onako bio zbunjen, ne znam o čemu se radi, da bi onda shvatio zapravo... Kaže, 500 miliona ljudi u svetu se prijavilo na... 25 miliona novih profila je bilo u nekomu tipa, u ne znam, u nekoliko dana. Da, pola milijarde korisnika za 72 sata. 500 miliona, tako je. Da, potpuno haos. Tako da, ali mislim da građani nema potrebe sada ni tu dodatno da se... A da li smo izgubili mi suštinski privatnost sa pametnim telefonom? Onog trenutka kada je internet postao dostupan široj javnosti, time je priča, neko će se složiti sa tim, neko ne, ali time je naša privatnost drastično narušena. Dakle, možete se pridržavati svih mera, možete raditi samo ono što vam je najneophodnije na internetu, ali tada je već došlo do narušavanja privatnosti, a onda nakon razvoja svih ovih gadžeta, svih ovih aplikacija. Dakle, ja sam se nedavno onako baš smejao. Sjetit ćete se, pre nekoliko meseci bila je FaceApp aplikacija, kako ćete izgledati, ne znam, za 50 godina, tako je. Svi smo je skinuli. Tako je, ja sam je koristio, onako bilo mi zanimljivo. Onda su krenuli komentari na društvenim mrežama od ovih koji prosto nisu želi da to provere iz nekih razloga, ne znam kojih, kako, pa eto, vrlo ste vi pametni što proveravate, sad će, ne znam, neko imati vaše fotografije. Gospodo, samom činjenicom da ste na internetu, da imate Gmail sa fotografijom, da imate Facebook, da imate Instagram, pa nema potrebe, pogotovo i mi koji se bavimo javnim poslom, pa onda kaže, neko će možda zloupotrebi vašu fotografiju. Ako mu je trebao FaceApp da bi zloupotrebio, neka zloupotrebi slobodno. Dakle, činjenica je da smo mi određeni deo privatnosti izgubili. Najvećim delom sopstvenom, da ne kažem u 100% meri, jer postoji ovo što je kolega Obradović govorio, ali u najvećim delom, dakle, sopstvenim priznanjem, to su sva ona prihvatanja naša potvrde, oni nextovi čuveni kada nešto instalirate i aksepti raznorazni, kada vi zapravo najveće, ja ću biti iskren, dakle u 90, pa da kažem 9% slučajeva, apsolutno nemam vremena da čitam sve te njihove neke, onako tako je, po defaultu prihvatate i idete dalje. Ma da ja uvek stavim samo neophodni, kao to mi je podsvesno da sam nešto uradila za svoju privatnost. To je neka opcija, ali i na kraju krajeva, dakle, ako neko ima interes da prosto na vas kao osobu iz nekog razloga dođe do određenih informacija, dođe do određenih podataka, pa on će to uraditi na ovaj ili onaj način. Da, ja uradila sve što treba da se zaštitim ili ne. A da se vratim opet na ovu temu, koje su, pošto je u javnosti se pominju se i strane obaveštajne službe kada je u pitanju ovaj slučaj prisluškivanja, odnosno strani faktor, ajde tako da ga nazovem. Koja je najjača obaveštajna služba koja deluje kod nas u zemlji i koje su strane prisutne? To je jako teško govoriti ili citirati. Obično bila jedna studija koja je rekla da otprilike na 100 stanovnika postoji 9, da nazovemo, agenata stranih obavještajnih službi na celom Zapadnom Balkanu. Dakle, to je taj neki odnos. Ta procena je dosta visoka, s obzirom da i uloga Zapadnog Balkana se menja. Dakle, geostrateške okolnosti su promenjene i Balkan više nema tu ulogu koju je nekad imao, na primjer, do pre 30-40 godina. Međutim, uvek kada govorimo o delovanju stranih obavještajnih službi, treba da uvek stavimo to u kontekst, jer je strana obaveštajna služba, dakle, nosilac politike zemlje iz koje dolazi. I to je instrument politike. Dakle, bez politike nema delovanja. I uvek je, dakle, i to jedan vid političkih aktivnosti. I u tom kontekstu ja nikad ne bih delio na prijateljske ili neprijateljske. To je uvek nezahvalno, jer čak i najzakletiji neprijatelji razmenjuju podatke po pitanju trećih suparnika i tako dalje. Ali ono što je svakako bitno jeste da treba da uvek gledamo naš strateški, dakle, strateški interes, stratešku orijentaciju, kakav mi bezbednostni identitet želimo na Zapadnom Balkanu da imamo i da li je delovanje određenih službi u skladu sa našim, dakle, ciljevima, ukoliko su naši ciljevi članstvo u Evropskoj uniji ili možda članstvo u NATO-u jednog dana. U odnosu na te ciljeve mi posmatramo aktivnosti, a to da li će neka služba biti prijateljska i neprijateljska, pa svaka će biti uslovno rečeno neprijateljska, jer svaka nastoji da prikupi što više podataka i prijatelji se špioniraju. Dakle, jednostavno, vrednost podatka, to što su dve zemlje saveznici, je također isto veoma vredna i svakako će nastojati da proniknu tajne one druge zemlje zbog neke svoje arhitekture. Evo, daću vam jedan primjer. Izrael je, na primjer, osujetio bombaški napad u Australiji. Radeći po sasvim drugim obaveštajnim linijama, razotkrili su da se sprema otmica aviona i bombaški napad sa tim avionom. To je pre 2 godine bilo i premijer Netanjahu je javno izašao. Pa da li su oni išli u Australiji tragovima islamskih ekstremista ili su delovali po nekim drugim linijama i onda su im ušli u presek. Dakle, to je najbitnija stvar. Često je naš narod u zabludi kada glorifikuje, na primjer, rusku obaveštajnu službu gde govori to su braća Rusi, to su prijatelji, a podsjetit ću vas da je onaj Koblin upravo u jednom javnom nastupu i razobličen. Svi smo videli, dakle, taj snimak i to je upravo klasičan primjer kako se radi kada se jedna operativna akcija završi i kada vi želite da pošaljete snažnu poruku, vi upravo izađete onda posle bezbenog vremena u javnosti. To je taj metod javnosti, dakle, kad se sve završi i s time šaljete poruku da mi znamo šta vi radite, ovako ćete proći i na takav način sprečavate druge ofanzivne aktivnosti, jer više niko baš ne bi tako lako hteo ponovo da izađe u javnost. To je još jedan metod zaštite. I zato upravo zbog toga ja razumem zašto je i ova afera sa prisluškivanjem upravo u jednom trenutku obelodanjena. Dakle, u jednom trenutku, ali ne mora da znači da je otkrivena kada je i objavljena, što je i dobro jer je trebalo rasplesti. Nemojte zaboraviti, dakle, rukovodstvo u MUP-u se promenilo, dakle, vizija rada je značajno unapređena i samim tim, dakle, sada će se ići sigurno u to raščišćavanje i čekamo sudske epiloge, što je najbitnije. Kada možemo da očekujemo nešto? Može da se pretpostavi uopšte? Ja ne bih licitirao jer više ovde faktora u igri i veliki broj pitanja je otvoren i pokrenut, tako da ja ne bih licitirao, ne bih izlazio sa time da li će to biti u narednih nekoliko meseci ili u narednih nekoliko godina. Zato bih ponovio ono što sam rekao i na početku našeg razgovora, da je za mene kao nekog ko se prosto bavi pitanjima bezbednosti, za nekog što je možda i značajnije koji je građanin Republike Srbije, najznačajnije da ova afera koja je, opet kažem, jedna od najvećih, ako ne i najveća afera nakon onoga što se dešavalo i ubistva premijera Zorana Đinđića, da dobije svoj epilog. Dakle, da dobije svoj epilog da ljudi koji su bili, dakle, ne samo lica koje se nalaze na naslovnim stranama ili lice koje se nalaze na naslovnim stranama, već celokupna ta mreža. Vidite, da se vidi epilog, vi ste pomenuli pojedine možda službe i tako dalje, ne u ovom kontekstu, već prosto postojanja službi kao takvih. Spekuliše se o tome da je zapravo organizovani kriminal, odnosno određene organizovane kriminalne grupe, da su stajale po sredi. Da vidite, od kad je sveta i veka, odnosno sistema kako postoji, policija se trudi da ima svoje ljude u kriminalnim grupama i obrnuto kriminalne grupe, odnosno kako ih nazovu kriminalci, da imaju svoje ljude u policiji i u službama. Dakle, ukoliko ovaj slučaj ne dobije epilog i ono što sam rekao, ako ne budu bile ozbiljne višegodišnje zatvorske kazne i čitava mreža padne, ja ću, onda tada možemo ponovo da se nađemo i da razgovaramo, ali ne bih imao problem i tada da kažem da smo mi onda zaista jedna neozbiljna država. Ovo je teško što kažem, ali vidite, ako posle ovakve afere i posle ovakvog slučaja i poučeni onim što se desilo 2003. godine, mi ne dođemo do epiloga, pa mi smo onda, gospodo, neozbiljna država. Onda tu zapravo nema menjanja sistema, onda ćemo da se prepustimo stihiji, pa izađe nova afera, izađe i tako ćemo da živimo. Sigurna sam da ćemo da razgovaramo o tome kada dođe do sudskog epiloga. Hvala vam što ste bili moji gosti.